Najprije potpisi, a potom i uručenje donacije slovenskog veleposlanstva, ali i jedne slovenske tvrtke u iznosu od 1600 eura. Ukupno 17.000 kuna. Pa to za vrtić znači puno. I bez ovog događaja, bez ove elementarne nepogode koja je pogodila grad Nin i dječji vrtić, namještaj nam je bio onako malo već star i tražio je da se promijeni, odnosno tražio je da kupimo novi. No? A u ovoj poplavi je još dodatno nastradao, osim namještaja i didaktika, dječje igračke i slikovnice, stručna literatura i sl. Nije ovo prva poplava u Ninskom vrtiću. Pri svakoj većoj plimi more se digne i izlije u vrtić, tako da je svaka pomoć dobrodošla. Mi smo pratili te poplave kod vas i nekako odmah smo pomislili na to da bi bilo dobro pomagati. U toj odluci, mislim da nam je pomagao internet, ne? Nekako smo googlali i gledali gdje bi bila naša pomoć potrebna, gdje bi mogli baš nešto prispjevati. Pomagali su Slovenci školi za djecu s posebnim potrebama u Gunji. Inače, kako neslužbeno doznajemo, u tijeku je odabir izvođača za novi, moderni vrtić za Ninske mališane u kojem ni plime ni potopi ne bi trebali smetati.